da nismo usvojili Poslovnik koji možemo nazvati akt o zaštiti lika i djela Zorana Milanovića danas sasvim sigurno ne bismo tražili pauzu jer bismo riješili mnoge stvari jučer, bio bi dijalog. Mi smo jučer imali monolog, nekoliko ljudi u ime stranaka, jedan monolog gospodina Milanovića koji se nije ticao stvarnosti i na kraju umjesto da gospodin Milanović odgovori na pitanja koja smo postavljali u ime klubova, gospodin Milanović se nije udostojio odgovoriti niti na jedno pitanje, ali je imao potrebu reći kako opozicija nije dala niti jedan prijedlog. Pazite, opozicija nije dala prijedlog kako da vlada. Ni jedan zarez nije nikad ovdje u Saboru usvojen kad ga je predložila opozicija. Sad najedanput premijer predbacuje zbog hrvatske javnosti jer podmeće da opozicija nema rješenja. Opozicija ima rješenje, a najbolje rješenje je da se ova Vlada makne. To je najbolje rješenje. Gospodin premijer je rekao da Lex Perkovićem brani suverenitet i dignitet Republike Hrvatske. Licemjer je na entu potenciju. Dignitet i suverenitet Republike Hrvatske se brani pravima građana. 2,5 milijuna hrvatskih građana je ili u dužničkom ropstvu ili na pragu dužničkog ropstva. A mi ćemo dignitet i suverenitet braniti Lex Perkovićem. Dignitet i suverenitet se brani sa suverenitetom financijskim, sa ekonomskim. A istovremeno, kad je izrekao rečenicu da više neće Hrvatska se zaduživati, naš ministar financija putuje u Ameriku skrušenu moleći milijardu dolara. Tko da? Time se brani suverenitet. Ne zaštitom desetaka ljudi koji su krvlju ili naredbama zaprljali svoje ruke. I sada nacija mora zbog toga ispaštati. Zašto smo se mi pridružili ovoj inicijativi? Mi smo, Hrvatski laburisti i gospođa Jadranka Kosor, su bili jedini koji su glasali protiv ovoga zakona. Dosljedni smo, konzistentni smo u tome. Na tome jedini smo bili u sabornici koji su glasali protiv toga zakona. I smatramo da je taj zakon štetan, smatramo da taj zakon ne koristi Republici Hrvatskoj. Rekao sam jučer, gospodin premijer jača mišiće sa zakonom, svađa se sa Europskom unijom za Hrvatsku nebitnim stvarima. Zbog čega to čini? Postavio sam jučer pitanje tri puta u izlaganju. Zašto, gospodine predsjedniče Vlade? Nije odgovorio, ali je rekao niste mi dali prijedlog. Dali smo prijedlog. Odustanite od tvrdoglave borbe koja ne donosi dobro. Od zemlje simpatične koja se 10 godina borila za ulazak u Europsku uniju postali smo nesimpatična zemlja. Samo zbog toga što predsjednik Vlade se inati. Što predsjednik Vlade tvrdoglavo stoji na nekim stanovištima koja nisu jasna nikome. On nije pojasnio. Jučer je dezinformirao hrvatsku javnost tvrdeći da je Lex Perković u zaštiti hrvatskih branitelja. Čak neki i to vjeruju. Hrvatski branitelji se štite na druge načine. Hrvatski branitelji se štite tako da ne idu u dužničko ropstvo. Hrvatski branitelji se štite boljim životom. Država se štiti tako da ima financijski suverenitet, a ne da je u ropstvu. A što kaže hrvatski premijer? Dat ćemo sve banke, sve ćemo rasprodati. Imat ćemo ime, grb, zastavu i himnu. I bit ćemo jako suvereni, svoj na svome ćemo biti. Prema tome, gospodine predsjedniče Vlade, odustanite od toga, nemojte trošiti energiju, nemojte trošiti ugled Hrvatske, jer to nije ugled vaš, nego je to ugled svih građana Hrvatske i u pitanju je budućnost građana Republike Hrvatske. Mi ćemo i dalje trebati surađivati sa Njemačkom koju ste okrenuli leđa. I ne smatramo da ovakvim stavom i Njemačka i druge zemlje počinjavaju Republiku Hrvatsku i da brišu pod. Pod brišete sa Hrvatskom upravo vi. Vi ste nas strpali u ptičji rezervat. Hvala.